poslušajmo zajedno priču Dobro drvo. Bilo jednom jedno drvo, dobro drvo, puno ljubavi za jednog malog dječaka. Dječak je dolazio svakog dana i vrijedno sakupljao opalo lišće i isplevši lisnatu krunu, zamišljao je da je šumski kralj. Peo bi se u stablo dobrog drveta i njihao se na njegovim granama. Jeo je njegove slatke plodove, jabuke i dobro drvo i dječak bi se ponekad igrali žmurke i kad bi se umorio, dječačić bi zaspao u sjenci drveta. Mali dječak je puno volio drvo i dobro drvo bilo je sretno, ali vrijeme je neumitno prolazilo i dječak je odrastao. Dobro drvo je sada često ostajalo samo, a onda jednoga dana dječak ponovno dođe i dobro drvo mu reče: "Hajde dječače, popni se na mene i poljuljaj se na mojim granama, najedi se mojih jabuka i odmori se u mojoj sjenci i budi sretan." "Ali suviše sam veliki da bi se peo na tebe i igrao se s tobom," odgovori dječak dobrom drvetu. "Želim da kupim toliko stvari i da se zabavljam. Ali, znaš, potreban mi je novac. Možeš li mi dati malo novaca?" "Žao mi je," odgovori dobro drvo, "ali novaca nemam. Sve što imam jesu lišće i jabuke. Ipak, dječače, mogao bi da ubereš moje jabuke i prodaš ih u gradu. Tako ćeš doći do novaca i biti sretan." I dječak se uzvera na drvo i pobra njegove jabuke, potom ih odnese sa sobom i dobro drvo se opet osjeti sretnim. Dugo je vremena opet prošlo, a dječak nije navraćao i dobro je drvo bilo veoma tužno. A onda jednoga dana dječak ponovno stiže i drvo radosno zašumori. "Hajde dječače," reče mu ono, "popni se uz moje stablo i poljuljaj se na mojim granama i uživaj." "Nemam vremena za to. Imam previše posla," odgovori dječak. "Želim kuću u kojoj će mi biti toplo," objasni on. "Želio bih da imam ženu i djecu i zato mi je potrebna kuća. Možeš li mi nabaviti jednu kuću?" "Ni ja nemam kuću," odgovori drvo. "U stvari, čitava šuma je moja kuća, ali evo, možeš posjeći moje grane i od njih sebi sagraditi kuću i tako ćeš biti sretan." I tako dječak posječe grane dobrog drveta i odnese i od njih sagradi sebi kuću. I dobro drvo ponovo se osjećalo veoma sretnim. Još podosta vremena prođe, ali dječak nije navraćao. I kada se ponovno pojavio, dobro drvo je bilo toliko sretno da je jedva bilo u stanju izustiti riječ. "Hajde dječače," pozove ga drvo šaptavim glasom, "dođi i poigraj se." "Previše sam star i tužan da bi se igrao," odgovori dječak, "ali želio bih jedan čamac koji bi me odvezao daleko, daleko odavdje. Možeš li mi naći jedan čamac?" "Pa posjeci moje stablo i načini sebi čamac," odgovori dobro drvo. "Tako ćeš moći odjedriti daleko, daleko odavdje i biti sretan." I tako dječak posječe stablo dobrog drveta, napravi čamac i odjedri daleko, daleko. I dobro drvo je bilo sretno, ali ne i presretno. Dosta je vremena minulo i dječak se najzad ponovno pojavi. "Žao mi je dječače," dočeka ga drvo, "ali zaista nemam ništa više što bih ti mogao dati. Znaš, ne rađam više jabuke. Zubi su mi se već odavno istrošili i ne mogu više jesti jabuke," reče dječak. "Nemam više ni grana," nastavi dobro drvo, "na kojima bi se mogao ljuljati. Previše sam star za takve stvari, mislim za ljuljanje na granama," primijeti dječak. "Nemam više ni deblo," reče dobro drvo, "na koji bi se mogao popeti. Suviše sam umoran da bi se pentrao po drveću," zaklima glavom dječak. "Žao mi je," uzdahnu dobro drvo. "Volio bih da ti mogu bilo što dati, ali ništa mi više nije ostalo. Sad sam ti samo jedan stari panj. Žao mi je zaista." "Pa više mi puno ni ne treba," uzdahnu dječak, "tek neko mirno
mjestašce gdje mogu mirno sjesti i predahnuti. Znaš, veoma sam umoran. U redu onda, odvrati dobro drvo, istežući se što mu je više bilo moguće. Stari panj je pravo mjesto da se na njemu sjedi i odmara. Dođi, dječače, i sjedni i odmori se. I dječak postupi kako mu je rečeno i dobro drvo se osjeti beskrajno sretnim. Beskrajno sretnim. Priču je napisao Shel Silverstein. Obratimo pažnju sada na pitanja, molim vas da pripremite papire i olovke, da zapišete moja pitanja koja sam pripremila za analizu ove priče i ako niste u stanju, ja ću čitati polako, ali ako niste u stanju da ih zabilježite, zamolit ću vaše drage roditelje da to učine za vas. Pitanje broj 1. Ko su likovi ove priče? Ko su likovi priče Dobro drvo? Pitanje broj 2. Šta je najprije trebalo dječaku? Šta je najprije trebalo dječaku? Pitanje broj 3. Šta mu je ponudilo drvo? Pitanje broj 3. Šta mu je ponudilo drvo? Pitanje broj 4. A nakon toga, znači pitanje broj 4. A nakon toga šta je dječaku ponudilo drvo? Pitanje broj 5. Da li je drvo pokazalo velikodušnost u ovoj priči? Da li je drvo pokazalo velikodušnost u ovoj priči? To je pitanje broj 5. Pitanje broj 6. Šta znači ta riječ? Šta znači riječ velikodušnost? To je pitanje broj 6. Pitanje broj 7. Je li drvo dalo dječaku sve što je imalo? Je li drvo dalo dječaku sve što je imalo? Pitanje broj 8. Da li je dječak bio zahvalan na tome? Da li je dječak bio zahvalan dobrom drvetu? To je pitanje broj 8. Pitanje broj 9. Šta znači riječ zahvalnost? Šta znači riječ zahvalnost? Pitanje broj 9. Pitanje broj 10. Kakve je emocije u tebi izazvala ova priča? Kako se osjećaš nakon što si čuo ovu priču ili čula? I posljednje pitanje, da li bi mogao nekog iz svog života usporediti sa drvetom i dječakom? Da li bi mogao iz svog života naći neki lik, neku osobu koju bi mogao usporediti sa dobrim drvetom i dječakom? Znači, to su pitanja koja smo pripremili za vas, a vi i pokušajte odgovoriti, snimite jedan lijep video, znamo da će biti lijep, čim će biti vaša sretna lica i radosna koja nam puno nedostaju na njemu, na tom video zapisu, a mi ćemo najbolje odgovore i najsimpatičnije da kako lijepo nagraditi i znati cijeniti vaš trud. Do skorog viđenja, susreta, uživajte i dalje na raspustu, ali iskoristite ovu lijepu vježbu za učenje i napredak vašeg bosanskog jezika. Svako dobro i čuvajte se. Ćao!